Knjiga o sucima Prvo i drugo poglavlje Izbilo se nakon Jošuine smrti da djeca Izraelova upiteše gospodina. Tko će od nas prvi uzaći protiv kananaca da se bori protiv njih? I reče gospodin, neka juda uzađe. Evo predao sam zemlju u njegovu ruku. I reče juda svome bratu Šimunu, uzađi sa mnom e, na moj ždrebom dosuđeni dio da se pobijemo s kanancima. Isto tako ću i ja poći s tobom na tvoj dio. Tako Šimun pođe s njim i uzađe Juda i izruči gospodin Kanance i Perižane u njihovu ruku i pobiše u Bezeku deset tisuća muškaraca. U Bezeku nađeše Adoni Bezeka, potukoše se s njim i pobiše Kanance i Perižane. No Adoni Bezek pobježe, a oni krenuše u potjeru za njim, uhvatiše ga i ocikoše mu palčeve na rukama i nogama. Tada Adoni Bezek reče, sedamdeset kraljeva od sječenih palaca na rukama i nogama skupljalo je jelo pod mojim stolom. Kako sam učinio, tako mi je Bog uzvratio. I od ga u Jeruzalem, te on ondje umrije. Tada djeca i judina napadoše Jeruzalem, zauzeše ga, sasjekoše ga oštricom mača i zapališe grad. Poslije toga se djeca Judina spustiše da se potuku s kanancima koji su živjeli u goriju, na jugu i u ravnici. I pođe Juda na kanance koji su živjeli u Hebronu, a prije Hebronu ime bijaše Kirjat Arba. I potukoše Šešaja, Ahimana i Talmaja. Odande odoše na stanovnike Debira, a Debiru ranije ime bijaše Kirijat Sefer. I reče Kaleb... Onome tko potuče Kirija Cefer i zauzme ga daću za ženu svoju kćer Aksu. I zauze ga Otnijel, sin Kalebova mlađega brata Kenaza. I dade mu on svoju kćer Aksu za ženu. Kada je ona došla k njemu, potaknu ga da zatraži polje od njezina oca. I siđe ona s magarca, a Kaleb je upita, što biti, što biti? Ona mu reče, daj mi blagoslov budući da si mi dao južni kraj, daj mi izvore vode. I dada joj Kaleb gornje izvore i donje izvore. A djeca Kenica, Mojseva Tasta s djecom Judinom, uzađoše iz grada Palmi u Judejsku pustaru, koja je južno od Arada, i pođeše i nastaniše se u tome narodu. Zatim Juda pođe sa svojim bratom Šimunom, te oni potukoše kanance koji su nastavali sefat i potpuno ih uništiše. Taj grad je nazvan Horma. Juda zauze i Gazu s njezinim područjem i Aškelon s njegovim područjem i Ekron s njegovim područjem. I bijaše gospodin s Judom, te on protira stanovnike Gorija, ali nije mogao protjerati stanovnike Doline, zato što su imali željezna kola. I dadoše Hebron Kalebu, kao što je Mojsije rekao, i istjera ono odande tri sina Anakova. A djeca Benjaminova nisu izagnala Jebusejce koji su živjeli u Jeruzalemu, nego Jebusejci žive s djecom Benjaminovom u Jeruzalemu sve do ovoga dana. I uzađe dom Josipov protiv Betela i bijaše gospodin s njima. I posla dom Josipov da se izviđa Betel, a tome gradu ranije bijaše ime luz. I ugledaše ub uhode čovjeka gdje izlazi iz grada i rekao će mu pokaži nam molimo te ulaz u grad i iskazat ćemo ti milosrđe. Kada im on pokaza ulaz u grad, potukoše oni grad oštricom mača, no onoga čovjeka i svu njegovu obitelj pustiše da odu. I ode taj čovjek u zemlju Hetita, sagradi grad i nazva ga Luz i to mu je ime sve do ovoga dana. Nima naše nije izagnao stanovnike Bet Šeana, i njegovih gradova, ni Tanaka i njegovih gradova, ni stanovnike Dora i njegovih gradova, ni stanovnike Jibleama i njegovih gradova, ni stanovnike Megida i njegovih gradova, nego su kananci ostali živjeti u toj zemlji. Kada je Izrael bio snažan, nametnuo je kanancima Danak i nije ih potpuno izagnao. Nije ni Efraim otirao kanance koji su živjeli u Gezeru, nego su kananci živjeli među njima. Ni Zebulun nije otjerao stanovnike Kitrona, ni stanovnike Nahalola, nego su kananci živjeli među njima i bili su im obvezni plaćati danak. Ni Ašer nije otjerao stanovnike Aka, ni stanovnike Sidona, ni Ahlaba, ni Agziba, ni Helbe, ni Afika, ni Rehoba, nego su Ašerovci živjeli među kanancima, stanovnicima te zemlje, jer ih nisu otjerali. Ni Naftali nije otjerao stanovnike Bet Šemeša, ni stanovnike Bet Anata, nego je živio među kanancima stanovnicima te zemlje, no stanovnici Bet Šemeša i Bet Anata bili su im obvezni plaćati danak. A moreci su e, pak su potisnuli djecu Danovu u goru, jer im nisu dopuštali da siđu u dolinu. Nego su Amorejci prebivali na gori Heresu, Ajalonu i u Šalbimu, no ipak je ruka doma Josipova nadvladala, tako da su ovi bili obvezni plaćati danak. Područje Amorejaca bilo je od Akrabimskog uspona, od stijene i naviše. Drugo poglavlje I uzađe Andžeo gospodinov iz Gilgala u bokim i reče ja sam učinio da uzađete iz Egipta i doveo vas u zemlju za koju sam se zakleo vašim ocima. I rekao sam, neću nikada raskinuti svoj savez s vama. Vi pak ne sklapajte savez sa stanovnicima ove zemlje, nego im porušite žrtvenike. Ali vi se niste pokorili mojemu glasu, zašto ste to učinili? Stoga još rekoh, Neću ih izagnati ispred vas, nego će vam oni biti kao trnje u bokovima i njihovi će vam bogovi biti zamkom. Kada je anđeo gospodinov izrekao te riječi svoj djeci Izrailovoj, digne narod svoj glas i zaplaka. Ono mjesto nazvaše Bokim i priniješe ondje žrtvu gospodinu. Kada je Jošua otpustio narod, krenuše djeca Izraelova, svaki čovjek na svoju baštinu za posjesti zemlju. I služio je narod gospodinu u sve dane Jošujne i u sve dane starješina koje su nadživjele Jošu, koje su vidjele sva velika gospodinova djela koja je on učinio za Izraela. A Jošua sin Nunov, sluga gospodinov, umrije u starosti od stotinu i deset godina. I pokopaše ga na području njegove baštine u Timnat Heresu, u Efraimovoj gori, sa sjeverne strane brda Gaš. I sam se onaj naraštaj pridružio svojim ocima i ustao je nakon njih drugi naraštaj, koji nije poznavao gospodina ni dijela koja je on učinio za Izraela. I činila su djeca Izraelova zlo na očigled gospodinu, te služila balima. Napustila su gospodina, boga svojih otaca, koji ih je izveo iz zemlje Egipatske, i slijedila su druge bogove, od bogova okolnih naroda i klanjala im se i izazivala gospodina na srđbu. Napustila su gospodina te služila Balu i aštarti. I planula je srđba gospodinova na Izraela, pa ih je on izručio u, ljuče, u, u ruke pljačkaša koji su ih plijenili i prepustio ih je u ruke njihovih neprijatelja uokolo, tako da više nisu mogli opstati pred svojim neprijateljima. Kamo god pošli ruka gospodinova bila je protiv njih na zlo, kao što je gospodin rekao i kao što im se gospodin zakleo i silno su se mučili. Ipak je gospodin podizao suce koji su ih izbavljali iz ruke onih koji su ih pljačkali. No oni nisu slušali svoje suce, nego su bludničili za drugim bogovima i klanjali im se. Brzo su skrenuli s puta kojim su hodili njihovi oci, pokoravajući se gospodinovim zapovjedima, ali oni nisu tako činili. A kada im je gospodin podizao suce, tada je gospodin bio sa sucem i izbavljao ih je iz ruke njihovih neprijatelja u sve dane toga suca. Jer je žalostilo gospodina njihovo stenjanje zbog tih koji su ih tlačili i zadavali im muke. A kada bi sudac umro, oni bi se vraćali natrag i kvarili se više nego li njihovi oci, slijedivši druge bogove, da bi im služili i klanjali im se, nisu odustajali od svojih dijela ni od svoga tvrdoglavoga puta. I plamtila je srđba gospodinova na Izraela i reče on, budući da je taj narod prekršio moj savez kojim sam bio zapovjedio njihovim ocima i nije poslušao moj glas, Nija od sada neću pred njima istjerati nijedan od naroda koje je Jošva ostavio kad je umro. Da putem njih iskušam Izraela hoće li se držati puta gospodinova da hode njime, kao što su ga se držali njihovi oci ili neće. Zbog toga je gospodin ostavio te narode, ne, ne izagnavši ih naglo, niti ih je predao u ruku Jošuinu.